našeg razvoja. Tako je u našoj sredini Jadranska elektrarna, srednja škola, sad imamo i fakultet za energetiku, imamo i hidrocentrale. I uz jadarski objekat, uz nuklearnu elektrarnu, ide još skladište otpada. Tu nisu uradili ovog domaćeg zadatka generacije ispred nas. Ja sam bio gradonačelnik u Krškom od 1998. do 2011. I od 2004. pa do 2009. godine počeli smo sa ovim postupkom da umestimo radioaktivni otpad, skladište za radioaktivni otpad, i mi smo to uradili otprilike 800 metara od jadarskog objekata. Oko jadarskog objekta ima već danas krug od 1500 metara gdje ne smije da se ništa gradi, i tako smo išli sa ovim lokacijom unutar tog kruga. Geološki ova lokacija vredi i tako je sad u ovom vremenu imamo lokaciju i sad će počinje pripreme za građevinsku dozvolu i po planu do 2020. godine trebali bi da izgradimo ovo skladište. Uz ovaj objekat, uz jadarski objekat svugdje po svijetu, bio sam 7 godina potpredsjednik Europskog udruženja grada koji ima jadarske objekte i uvijek ide neka odšteta, naknada opštinama. U nekim dijelovima kao što je Švedska, to je već u osnovnim porezima zbog ovog objekta. Mađari imaju, 10% od investicije svake godine. Kod nas je slično kao u Španjolski, odmjeren neki udjel koji dođe iz jadarskog objekta kao što je i od skladišta. To znači u proračunu opštine otprilike tamo negdje oko 15% prihoda. Što biste vi savjetovali, recimo, građanima, mještanima Dvora, samome načelniku općine, građanima Sisačko-moslavačke županije? Velika se bura digla, prošli put sam ovdje bio, bili su stručnjaci, oni kažu nema opasnosti od toga, da se zaista nešto i dogodi, bilo to skladišteno ili u Krškom ili 100 km dalje, svi smo zapravo nagrabusili, velika je šteta tada se događa. Što se tiče, može putovati zagađenje ili vodom, zrakom? Vidite, tehnička rješenja za niski i srednji radioaktivni otpad, o čemu sad pričamo, zna nas po Europi i po svijetu. I svakako bitno i sa jedne i sa druge strane, od svakog vlasnika, od Hrvatske i od Slovenije, da počinje da odgovorno da se obnaša do objekata i da ona generacija koja koristi elektriku, koja ima benefit od ovog objekta, iz novca koje dođe od cijene elektrike, izgradi odlagalište. Ja nisam došao sad ovdje da pričam što je pametno, što nije pametno u Dvoru. Ja ću da pričam kakva je situacija u Sloveniji, da i slovenska lokacija omogućava i zajedno odlaganje. Ali ako se na Hrvatskoj odluče drugčije, bit će kako se odlučili, jer oni jesu i vlasnici pola objekata, dobio pola elektrike i isto su odgovorni za pola otpada. Tako da ja nisam došao vamo da učim hrvatsku stranu, nego da pričam što smo u Sloveniji uradili i da očekujemo od jedne i druge strane odgovorno odnosa. To znači da ono što sad pripremamo kao otpad na način koji je znan, koji je tehnički osvojen već u svijetu u Europi, odradimo svoj dio posla. Ako sam dobro razumio, vi biste prihvatili ovaj otpad iz Hrvatske ukoliko ne bi mi ovdje sami našli odlagalište? To ste vi kazali sad svojim jezikom. U Krškom je lokacija na kojoj se sad dobiva građevinska dozvola za polovinu otpada. Ono što je idealni dio slovenačkog, ali ima mjesta, ako bi došlo do dogovora sa hrvatskom stranom, da se može pričati i o tome da se čitav otpad stvori tamo. A to neće odlučiti ni ja, neće odlučiti ni grad, neće ni Krško koji je danas gradonačelnik, nego treba da dogovore države. I vrlo kratko, znamo kako je Krško izgledalo ranije, prije nego se zapravo počeo skladištiti otpad. Danas je to jedna od najbogatijih zapravo sredina. Što zapravo reći? Krško bilo je i 88. godine po BDP-u 4. općina u Sloveniji. Tako kod nas, kao što sam kazao, ovaj novac koji dođe kao ušteda od jadarskog objekta znači otprilike od 15 do 20% u budžeta. Značajan novac, dosta smo radili sa tom novcem, ali nije to bitno u novcu. Stvar je u tome da treba da se ovaj problem koji je problem ako ljudi nisu odgovorni reši i da se odgovorni ljudi na odgovorni način obnašaju do ovog objekta.